Savata sam upoznao kad sam radio u Osijeku, u teretani. Čovjek me lijepo ovoga primio, pokazao mi Osijek. Zbližili smo se kao prijatelji, skoro kao braća već. Zamolio me prije nekog vremena da budem kum, to jest nije me zamolio, pozvao me da budem kum. Kumstvo se, jeli, ne odbija. A između ostalog, ući u ovakvu divnu familiju je čast. Vanja, želim ti svu sreću u budućem životu sa Saletom. Volim te što si tako iskrena i... ne znam šta da ti kažem. Here come the tears. But like always, I let them go. Oh, oh. Just let them go. Oh. Spikes will keep them falling from the heavens to the floor. Future was our skin and now we don't dream anymore. No, we don't. Ja im želim sve najbolje, puno uspjeha, da budu strpljivi, da jedno drugo paze, da čuvaju, da kad nije dobro da prespavaju, jednostavno da se vole i da budu okay. Sve najbolje u životu, u braku sa mojim budućim zetom Saletom. Zdravlja, sreće i svega ostaloga što slijedi i prije svega da im bude dobro. Želim joj u ime naše cijele male obitelji poželiti svako dobro, sve najbolje da bude dobra i pametna kao što je bila do sad, da se slaže sa svojim budućim mužem, i da bude zdrava, prava, zato što je ona jedna od najkvalitetnijih bića koje ja znam. Dragi sine i snajka, puno sreće u životu, puno ljubavi i zadovoljstva kod vašeg tate. Janja, mi smo tvoje seke koje te jako volimo. I nadamo se da ti je ovo bio najbolji dan u tvom životu i da ćeš zapamtiti ga i da će ti biti jako lijepo kao samotnik. Kome čestitam, želim ti svu sreću i veselje u životu sa ženom, djecom i ostatkom familije i sa mnom i sa mojom dijelom familije. Uvijek možeš računati na nas, iako neću biti uvijek tu. Kraj tebe, ali ću biti ostaviti. Želim da naše prijateljstvo ostane kao od prvog dana od kad smo se upoznali i da traje za uvijek. Volimo te, Anja. Volimo te. Pusam.